Bratovština Marijanski zavjet za domovinu pokreće 2015. godine hodočašće Hrvatskom koje ide od Osijeka do Dubrovnika kroz sva veća Marijanska svetišta. I ta inicijativa nastavlja se kroz molitvu Krunice za domovinu koja najprije kreće na inicijativu Bratovštine u Zagrebu 8. prosinca 2016. godine, a onda također na njihov poticaj i u ostalim gradovima Hrvatske, tako da danas molimo u 12 gradova svakog četvrtka u isto vrijeme na iste nakane koje stižu iz inicijative. Na Trsatu konkretno molitvu započinjemo 11. siječnja 2018. godine i odlučujući i birajući mjesto gdje ćemo moliti, naravno samo od sebe se nameće da je to Trsat kao svetište Majke Božje Trsatske, a kao mjesto molitve odabiremo evo ovo pored biste blaženog Alojzija Stepinca, jer je on suzaštitnik Marijanskog zavjeta za domovinu, a ujedno nam se nekako činilo ovdje da u toj stoji u skrovitosti, da tako kažem, nedovoljno primjećen, jer početno smo mislili moliti ispred kipa Svetog Ivana Pavla II. Ali onda, evo, mi koji se tu okupljamo, nekako smo se dogovorili i izabrali moliti pored blaženog Alojzija Stepinca, iako ovdje nismo toliko vidljivi ostalima, ali odlučili smo ostati, evo, kao i on, u skrovitosti i moliti. Svakog četvrtka se okupljamo, velim, od tog 11. siječnja 2018. A nešto drugačije dogodilo se tog 12. travnja 2018. Dakle, koliko je to, 3 mjeseca nakon našeg prvog okupljanja, kada smo se okupili kao i svake večeri. Ja sam nakon, uvijek je četvrtkom naravno misa i klanjanje u svetištu i nakon toga mi se ovdje spontano okupljamo. Nešto sam malo kasnila te večeri, molitelji su već započeli molitvu Krunice kada sam stigla i uključila sam se u molitvu. Nakon nekog vremena, gledajući u bistu, ona mi se učinila drugačije nego inače. Obrazi su bili kao u dvije boje, a nakon nekog vremena uočila sam kao kad čovjek jako plače i ne briše suze, pa se one skupljaju ispod nosa. Evo tako se ovdje ispod nosa blaženog Stepinca uočila kapljica. Čekala, molili smo i dalje, gledala sam da li itko drugi išta primjećuje i vidjela sam da i drugi pogledavaju. I kada smo završili molitvu Krunice, nakon amen, ja sam rekla: ljudi dragi, da li primjećujete da naš Stepinac večeras, i nakon toga dvije moliteljice su rekle u glas: plače. Bile smo pomalo zbunjene, nismo znale zapravo što sada. Približile smo se, bilo nas je 10, od toga su bile 2 časne sestre. Približile smo se bisti, jedna gospođa je izvadila papirnate maramice pa je i obrisala bistu. Kažem, jako je bilo mračno i kišovito, ne vidi se ovdje dobro, inače u tom mraku nije osvjetljeno. Tu smo se zadržali još neko vrijeme i svako je krenuo o svojoj kući. Ja sam nakon toga poslala, kao što inače šaljem u Marijanske fotografije, s molitve i napisala sam u mailu otprilike eto što se dogodilo te večeri. Poslala to tajnici u Bratovštinu. I nisam baš naravno nakon toga mogla zaspati, inače sam strukom kemijski tehnolog. I u mojoj glavi rojile su se misli kako je to zbog kiše, kondenzacije, materijala od kojeg je bista napravljena i tako dalje. Ujutro sam odlučila ponovno doći na Trsat. Bio je lijepi, vedri i sunčani dan, 13. travnja. I bila sam na misi i nakon te mise sam došla ovdje i željela sam fotografirati, bila je očita razlika, i željela sam fotografirati da vidim kako to, da mogu usporediti te dvije fotografije, ono od večeri prije. I kada sam izvadila mobitel,
i htjela fotografirati ispod desnog oka pojavila se suza. Zbunila sam se skroz. Nazvala sam tajnicu Marinu i rekla sam: Marina, pa naš Stepinac jutros opet plače. Ona mi je na to rekla: neka uključim kameru i snimim, ono jer se prvi tren nisam niti snašla. I tada je nastala ta snimka. Obišla sam oko cijelog kipa. Ta suza se, kako da kažem, slijevala i širila. A najvidljivija je bila zapravo s ove desne strane, gdje se zaista vidjelo kako i dolje pod nobiste je nastala jedna mala lokvica. Pomolila sam se, rasplakala sam se i ja, a važno je reći da je negdje baš u to vrijeme, jer to je bilo otprilike znači oko 9:30-10 sati ujutro, u to vrijeme je Hrvatski sabor glasao za Istanbulsku konvenciju i ona je tada izglasana. Iako smo večer prije molili na tu nakanu, ja se tog jutra nisam, moram priznati, toga sjetila u cijelom tom uzbuđenju. Ali kada sam sjela u auto i upalila radio, čula sam na vijestima da je Istanbulska izglasana i tu mi se to sve nekako posložilo. I sad, evo, mnogi ovih dana isto pitaju zašto nismo ranije sve ovo snimili. Pa ja sam na inicijativu jednog brata iz Franjevačkog svjetovnog reda, koji inače svakog četvrtka dolazi na molitvu, brat Ivica, on tog četvrtka nije bio s nama, ali sam njemu odmah pokazala snimku i on je rekao: mi bi morali to nekome pokazati. Ali znate kako je to teško. Bio si tu pa ne vjeruješ svojim očima, a sad da netko nas 10 lajka, odnosno 8 lajka i 2 časne, doživi tu autentičnost, nije to baš tako jednostavno. Ja nekako sam bila više za opciju da mi molimo i čekamo što će biti. Javili smo Marijanski, poslali smo snimku, oni su nam isto tako nekako rekli da eto, čekamo i molimo. I evo, sad je došlo vrijeme da izađemo s tim u Hrvatskoj. Ne samo u Hrvatskoj, nego i šire, događa se sve, znamo što se sve događa i kakvi se zakoni donose. Mi ćemo i dalje moliti i uzdati se u zagovor blaženog Stepinca i Majke Božje, koju on toliko volio. Ne znam da li vidite, ali tu se, ovdje se pojavljuje suza opet. To lagano ide, ali izlazi. I zato je cijeli ovaj dio je mokar. Dok je čelo suho i na njemu se vidi, evo, prašina. Prašina na čelu. Dok je ovaj dio, evo, od tu kreće, sve je mokro. Iznad usana je sve mokro, ovaj desni dio nije osvjetljen, ovo lijevo je danje svjetlo. Evo, vidi se tu, to je sve mokro. I najviše se možda vidi ispod brade, ovdje, evo ovdje, ovo, i niz poprsje, evo to, da, vidi se. To, ovaj trag. Evo ga, vidi se. Jel vidite? Sad se baš vidi. O Bože, dragi. I tu na dnu, evo, tu je lokvica. To se ne vidi, ali ovdje uz rub, ovo je lokvica vode. Odnosno njegovih suza. Vidite? Vidi ovo. Evo, to je to.
probat ću s druge strane, ali s druge strane je mrak, ali se na jednom mjestu. Joj, Bože moj. Da li se vidi se? Je, vidite? Tu. Evo to. Evo to. Evo to, ljudi dragi, dalje gore je mrak, ne možete vidjeti, gdje to, ne vidim ni ja. Gdje to zapravo počinje, ali ovo je trag i lokvica je tu. Evo, sve je mokro tu. Tu je sve mokro. Iza, sad sam iza Juskoje, ovdje je ime autora, tu je sve suho. Glava, iza, sve suho. Ovo, ovo, suho. Suho do ovdje, evo, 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 vidite, do ovdje. Suho do ovdje. Uši, suho, suho. Sad se vraćamo naprijed. Ona moja suza koju sam prvo vidjela je krenula, ali to se sad već ovako s kamerom, ne znam, teško vidi, ali ja više sumnji nemam. On plače. Ovdje dolazimo već 2 godine i nikada prije i nikada kasnije nismo primijetili takvu pojavu na ovoj bisti. Svaki puta smo promatrali, očekivali, ali nikad prije, nikad kasnije nije se dogodilo. Ovu poruku mi je poslala Marija jutro iza događaja kad smo vidjeli Stepinca kako plače. Drage moje sestre u Kristu, jutro sam opet bila kod blaženog Stepinca, sve sam snimila jer se bolje vidjelo i tu snimku poslala sam u Marijanski. Oni su zvali duhovnika, zajedno smo pogledali nekoliko puta, oni gore, a ja sam bila pri mobitelu. Zamoljeni smo da nikome ništa ne govorimo i ništa ne šaljemo, ni fotografije. Oni će dalje činiti što odreda da treba. Bogu hvala i hvala mu što smo sinoć bile zajedno i vidjeli što smo vidjeli jutros je bilo isto tako. U tom događaju prisustvovala sam i ja. Bilo je mnogo emocija, međutim, meni sam slučaj nije toliko emotivno djelovao, ali ja sam to doživjela kao jedan veliki znak. Ja strašno volim blaženog Alojzija Stepinca, puno sam o njemu čitala i on je za mene primjer za svakog građanina koji živi na ovoj zemlji, jer njemu je bilo ono Bog i čovjek. Sve po zakonu Bože. U svih njegovih, čitav njegov život, to se je odrazilo na jedan veliki kršćanski dostojanstven način. Ljubi Boga iznad svega, bližnjega kao samoga sebe.